Evo, danas je održana redovita sjednica općinskog vijeća, to je 31. redovita sjednica. Na dnevnom redu bio nam je rebalans 2 proračuna općine Travnik za 2019. godinu. Razlog zašto je bio rebalans 2 na dnevnom redu jeste sredstva koja su došla sa viših nivoa vlasti, tako da se ona mogu ubaciti u proračun kako bi se mogla realizirati u 2019. godini. Naime, to se radi o projektima kao što je biciklistička staza u Aleji, kao što je naša dvorana na Piroti i ostalim projektima. Osim, znači, rebalansa proračuna 2, na dnevnom redu bila je i odluka o prodaji stanova u zgradi Korea od 5 vlasnika. Naime, znamo da je ta zgrada nacionalni spomenik koji je proglašen 2008. godine, koja je u vlasništvu sestara milosrdnica, i da bi se njima upućen je zahtjev od strane njih, znači prema općinskom vijeću, da bi se dala im na korištenje. Znači, to je neka redovna procedura kako bi mogli dalje rješavati stvari. Ono što je još obilježilo sjednicu općinskog vijeća jeste vezano za produženje radnog vremena na području Babanovca sad u vrijeme zimske sezone, tako da je kolegij općinskog vijeća donio jedan zaključak, to je zadužio službu da nam pripremi tu odluku kako bi mogla biti na narednoj sjednici općinskog vijeća i kako bi, evo, ta odluka bila spremna do početka naše zimske sezone, jer uvidjeli smo, evo, došli su zahtjeve od strane turističke zajednice, naših ugostitelja, hotelijera, znači zbog razvoja turizma, između ostalog, da je neophodno i produženje radnog vremena, pogotovo u ovo vrijeme blagdana i nove godine.